Postoji nešto što Bog radi u tišini, nešto što većina ljudi ne prepoznaje dok se ne dogodi i pitanje je jesi li ti već u tome, a da to još ne znaš. Postoje znaci, postoje momenti, postoje osjećaji koji se ne mogu lako objasniti, a koji dolaze točno prije nego što nebo otvori ono što je zatvoreno godinama. 3 pomazanja. 3 posebna dodira Božje ruke. I ako ih ne poznaješ, možeš ih propustiti, čak i kad su već na tebi. Ostani ovdje, jer na kraju ovog videa dobit ćeš odgovor na jedno pitanje koje možda nosiš već dugo. Zašto toliko čekam, radim, molim i još je uvijek ne vidim? Odgovor te čeka, ali prvo moram ti ispričati nešto što se dogodilo jednoj ženi čije ime neću zaboraviti. Zvala se Blaženka, imala je 52 godine, živjela je u Lepoglavi, malom gradu poznatom po staroj crkvi i mirnoj atmosferi, radila je kao tkačica u jednoj manjoj radionici i nosila je u sebi teret koji izvana nitko nije vidio. Nije bio teret siromaštva, nije bio teret bolesti, bio je teret odgođenog ispunjenja. Godinama se molila za nešto što je Bog obećao, a zemlja nije dala. Godinama je čekala blagoslov koji je osjećala kao da mu je blizu, ali nikad dovoljno blizu da ga dotakne. I onda se nešto počelo mijenjati, ali ne onako kako je očekivala. Neću ti još reći što se dogodilo, jer prije nego što dođemo do toga, trebaš razumjeti nešto što je Blaženka naučila na teži način, nešto što možda i ti prolaziš upravo sada, a ne prepoznaješ. Postoji razlog zašto Bog ne daje blagoslov odmah. I taj razlog nije kazna, taj razlog ima ime i ima strukturu i ima 3 faze. Nije slučajno da si ovdje danas. Nije algoritam koji te doveo do ovog videa. Bog vodi ljude prema onome što im treba točno u pravi trenutak i to što si kliknuo, to što si ostao, to što tvoje srce sada rezonira s onim što govorim, sve to govori da si možda na pragu nečega što nisi ni svjestan. Bog želi danas u tebi pokrenuti razumijevanje koje će promijeniti način na koji moliš, čekaš i vjeruješ. Sad se vrati na trenutak na Blaženku. Tjednima prije nego što je sve krenulo na bolje, ona je prolazila kroz ono što je sama opisala kao suho razdoblje. Molitve su se osjećale prazno. Nebo je izgledalo zatvoreno. Posao je bio nesiguran. Odnosi u obitelji su bili napeti. I u jednom trenutku rekla je nešto što me dirnulo do srži. Rekla je, osjećala sam se kao da Bog šuti, ali nikad nisam osjetila da me je napustio. Koliko vas to razumije? Koliko vas je upravo sad u sezoni kad nebo šuti, ali vjera još drži? Koliko ste već rekli Bogu, ne razumijem, ali ne odustajem? Upravo to suho, naporno, tiho razdoblje, to je najčešće prva faza pomazanja. I u Svetom pismu postoji jasna potvrda ovoga. U prvoj knjizi Samuelovoj, 7. poglavlju, vidimo kako Bog priprema ljude prije nego što ih uzdigne. David nije postao kralj odmah nakon što ga je Samuel pomazao. Između pomazanja i prijestolja stajali su progonstvo, jama, pustinja i špilje. Između tvog da i tvog primljeno stoji Božja priprema i ta priprema ima dubinu koju površna vjera ne može izdržati. Ako danas osjećaš da čekaš predugo, da si možda zaslužio više, da tvoji napori nisu nagrađeni, pitaj se ovo. Jesam li spreman za ono što tražim ili me Bog još priprema? Postoje 3 kategorije razloga zašto blagoslov kasni i svaka od njih vezana je uz jedno od 3 pomazanja koja Bog izlijeva. Prva kategorija su obiteljski obrasci. Postoje blokade koje nismo stvorili, ali smo ih naslijedili. Strahovi koji su hodali kroz generacije, navike predaje koje su postale duhovna uvjetovanost, glasovi predaka koji su govorili to nije za nas, to je preveliko, ne zaslužujemo. I mi to nosimo, nesvjesno, ali nosimo. Vidiš to u obiteljima gdje svaka generacija ponovi isti financijski pad. Vidiš to u vezama gdje se isti obrasci boli ponavljaju iz koljena u koljeno. Vidiš to u zdravlju, u radu,
u odlukama. Druga kategorija su riječi i izjave. Postoje stvari koje smo izgovorili nad sobom ili koje su drugi izgovorili nad nama, koje su postale duhovna vrata. Nikad nećeš uspjeti. Ti nisi za to. Naša obitelj je uvijek bila siromašna. Riječi imaju moć. U Izrekama 18. poglavlju piše da je život i smrt u moći jezika. Ne metaforički. Duhovno i stvarno. Treća kategorija su skrivene duhovne opresije. Nisu sve blokade vidljive. Postoje stvari koje su se dogodile, a koje su otvorile vrata u duhovno, bez našeg svjesnog pristanka, kroz okultne prakse u obitelji, kroz zavjete koje smo napravili u bolnom trenutku, kroz veze koje su donijele duhovne utjecaje koje nismo prepoznali. I Blaženka je u ovom dijelu imala svoju pauzu. Jer upravo u toj drugoj kategoriji, u riječima, leži njezin ključ. Saznala je da je njezina baka, žena koja je umrla desetljećima ranije, u trenutku dubokog razočaranja, izgovorila nešto nad svojom obitelji. Nešto poput neka nam Bog nikad ne da previše, jer previše kvari čovjeka. Dobronamjerna rečenica, izgovorena iz boli, ali duhovne su vrata ostala otvorena i Blaženka je sve to nosila ne znajući. Kolikim obiteljima je to poznato? Koliko vas nosi nešto što nije vaše, ali djeluje u vašem životu kao da jest? Postoji dobra vijest. Postoji princip koji razara upravo ovu vrstu blokade. Postoji molitva koja ima autoritet nad nasljeđenim i izgovorenim. Ali sada te moram upozoriti na nešto. Dok nastaviš gledati ovaj video, mogu se pojaviti otpori. Može doći pospanost, mogu doći misli koje govore ovo nije za mene, to je pretjerano, imam posla. To su znakovi da se nešto budi. Ostani. Odluči ostati. I izjavi naglas sada, ako možeš, svaka sila koja želi zaustaviti moje razumijevanje sada je slomljena u ime Isusovo. Sada ako ti je ovaj video već dosad govorio nešto u srce, ostavi jednu riječ u komentarima pomazanje. Jedna riječ. To mi govori da si tu, da si prisutan, da tražiš. I dijeli ovaj video s jednom osobom koja čeka. Jer možda je njoj ovo potrebno više nego tebi. Postoje i nešto o čemu moram govoriti ovdje, jer primam mnogo poruka od gledatelja iz Hrvatske i Srbije koji pitaju za resurse koji mogu produbiti njihovu vjeru izvan videa. I s radošću mogu reći da postoje 2 knjige koje su doslovno promijenile živote tisućama ljudi koji su bili tamo gdje možda ti sada jesi. Prva se zove Utvrda duše. Ova knjiga govori o unutarnjoj duhovnoj tvrđavi, o tome kako zaštititi dušu, produbiti molitvu i ostati čvrst u bitkama koje ne nestaju odmah. Nije to knjiga o emocijama, nego o duhovnoj arhitekturi, o tome kako izgraditi vjeru koja se ne ruši kad sve pritišće. Druga knjiga zove se Kad Bog obnovi ono što je bilo slomljeno. I ova knjiga je za one koji su prošli kroz rane koje nisu zacjeljivale, kroz izdaju, gubitak, razočaranje, koji su gledali svoja obećanja kako se raspadaju pred njima. Bog obnavlja što je slomljeno, ne zakrpi. Obnavlja. I ta knjiga vodi čitatelja kroz taj proces s dubinom i preciznošću koja dolazi samo iz Božje riječi. Zajednički, te 2 knjige čine cjelinu. Prva te gradi iznutra, druga te liječi od svega što je razbilo temelje. Bog je dotakao tisuće života kroz ove stranice. Već više od 200 primjeraka je prodano i svaki put kad mi netko piše i kaže ova knjiga me promijenila, ja znam da je Bog ispred svega ovoga. Ako si već kupio jednu od knjiga, molim te ocijeni je na Amazonu. Nije sitnica. Svaka ocjena pomaže drugoj osobi da je pronađe u trenutku kad joj je najpotrebnija. Link je u opisu i u pričvršćenom komentaru. Nabavi svoju kopiju sada jer cijena ne ostaje za uvijek ovakva. Sada se vraćamo na ono što treba reći o Božjem radu, a što bez razumijevanja duhovne stvarnosti ne možemo prepoznati. Iza svakog ciklusa koji se ponavlja postoji bitka koja se ne vidi golim okom. U Efežanima 6. poglavlju, 12 stihovi,
Apostol Pavao piše da se ne borimo protiv krvi i mesa, nego protiv duhovnih sila zla na nebeskim mjestima. To nije poezija, to je opis stvarnosti. I kada Blaženka nije mogla razumjeti zašto se uvijek zaustavi tik pred napretkom, odgovor nije bio u njezinoj nesposobnosti, nego u duhovnoj prepreci koja je imala korijene u onome što je rečeno i naslijeđeno. U knjizi proroka Jeremije, 1. poglavlju, 10. stihu, Bog kaže: Pogledaj, danas te postavljam nad narodima i kraljevstvima da čupaš i rušiš, da uništavaš i rušiš, da gradiš i sadiš. Primijeti redoslijed. Prvo čupanje, prvo rušenje, pa tek onda gradnja. Bog ne gradi na staroj krivoj osnovi, on prvo čisti. I to čišćenje ponekad izgleda kao gubitak, ali je zapravo priprema. Vrata koja su bila otvorena u Blaženkin život sada su bila jasna. Naslijeđena izjava bake. Nije bila loša žena, nije namjeravala nanijeti štetu, ali njezine riječi su djelovale kao duhovna ograda koja je godinama sprječavala protok blagoslova. To je bila vrata. I svaki put kad Blaženka bi dobila nešto dobro, nešto bi je zaustavilo tik pred punim primanjem. Posao bi pao čim bi krenuo rasti. Zdravlje bi se pogoršalo čim bi se počelo popravljati. Odnosi bi se napeli upravo kad su trebali cvjetati. Prepoznaješ li taj obrazac? U Matejevom evanđelju 10. poglavlju, 1. stihu, Isus daje učenicima vlast nad nečistim duhovima da ih izgone i da liječe svaku bolest i svaku nemoć. Vlast, ne buku, ne intenzitet. Vlast. I tu dolazimo do srži onoga što Bog želi da razumiješ. Nije o glasnoj molitvi, nije o duljini, nije o emocijama. Radi se o autoritetu koji dolazi iz identiteta u Kristu. Moć bez znanja ne transformira. Možeš moliti satima i ostati na istom mjestu ako ne razumiješ tko si i što imaš u Kristu. Zato su 3 pomazanja koja Bog izlijeva prije velikog blagoslova zapravo 3 razine razumijevanja i zauzimanja tog autoriteta. Prva je pomazanje vidljivosti, u kojem Bog otvara tvoje oči za ono što je do sada bilo skriveno u duhovnom, obrazce, korijene, vrata. Mnogi to dožive kao nelagodu, kao zbunjenost, kao odakle ovo dolazi. To je Bog koji ti daje duhovni vid. Drugi je pomazanje odvajanja, u kojem Bog počinje odvajati što nije tvoje od onoga što jest, naslijeđeni strahovi, tuđe izjave, veze koje su donosile duhovno opterećenje. To je sezona čišćenja i ponekad izgleda kao gubitak, a zapravo je sloboda. Treći je pomazanje primanja, u koji Bog puni ono što je ispraznio, blagoslov dolazi, ali sada ima gdje stati. Nema blokada, nema vrata koja ga zaustavljaju, nema starih izjava koje mu zatvaraju prolaz. I svako od ova 3 pomazanja zahtijeva nešto od tebe. Zahtijeva jedan od 3 stupa koji grade molitvu s autoritetom. Prvo je iskreno pokajanje. Nije o osjećaju krivnje, radi se o preokretanju smjera. U 1. Ivanovoj poslanici 1. poglavlju 9. stihu piše: Ako ispovijedamo grijehe svoje, vjeran je i pravedan da nam oprosti grijehe i očisti nas od svake nepravde. Pokajanje nije poniženje. Pokajanje je ključ koji otvara nebesa. U praksi to znači stati pred Bogom bez obranom i bez umanjivanja i reći: Gospodine, priznajem strahove koje sam dopustio, priznajem riječi koje sam izgovorio, priznajem što je ušlo u moj život bez mog svjesnog pristanka i okrećem se od toga. To je pomazanje vidljivosti u djelovanju. Drugi stup je nepokolebljiva vjera. U poslanici Hebrejima 11. poglavlju 6. stihu piše da je bez vjere nemoguće ugoditi Bogu, jer onaj koji pristupa Bogu mora vjerovati da On postoji i da nagrađuje one koji ga traže. Vjera nije osjećaj. Vjera je odluka. Vjera je govoriti vjerujem i kad nebo šuti. Vjera je ostati u molitvi i kad ne vidiš ništa. Vjera je ono što je Blaženka imala čak i u najtišim danima, kad je rekla da se Bog nije mogao osjetiti, ali da ga nije pustila.
I treći stup je proročka deklaracija usklađena s riječju. U Rimljanima 4. poglavlju, 17. stihu, Bog je opisan kao onaj koji zove ono što ne postoji kao da postoji. To je jezik vjere. I kada izgovaraš Božju riječ nad svojom situacijom, ti se ne ulaziš u samohipnozu, ulazite u suradnju s nebeskim. Deklariraš ono što Bog već vidi. I sada dolazimo do onoga što se s Blaženkom, koji je izgledao kao trijumf, ali zapravo još nije bio. Nakon nekoliko tjedana molitvi i razumijevanja svega navedenog, njezin posao je odjednom procvjetao. Narudžbe su došle. Briga za financije se smanjila. Odnosi u obitelji su se počeli normalizirati. Rekla je da je osjetila kao da je teret koji je godinama nosila jednostavno nestao. I pomislila je da je gotovo, da je slobodna, da je primila blagoslov. Ali tjedan dana nakon toga nešto se pomaknulo. Jedan od novih klijenata je iznenada otkazao. Obitelj se ponovo zakomplicirala. Stari strah je vratio, onaj osjećaj da opet isto, onaj glas koji govori vidio sam da neće trajati. I ona se zamalo predala. Zamalo je odustala. Ali znaš što je odlučila? Ostala je. I to nas dovodi do jedne od najvažnijih duhovnih istina koje postoje. Promjena nije uvijek trenutna. U Evanđelju po Marku 8. poglavlju postoji zanimljiv trenutak u kojem Isus iscijeljuje slijepca, ali ne odjednom. Čovjek je u prvom dodiru vidio ljude kao drveće što hoda. U drugom dodiru sve je postalo jasno. Zašto Isus nije izliječio odmah? Jer iscijeljenje koje dolazi u fazama uči hodanje s njim, a ne samo primanje od njega. Kao korijenje stabla koje raste duboko prije nego što voće postane vidljivo, tako i Božji blagoslov gradi osnovu u tebi dok ga čekaš. I Blaženka je bila u toj fazi, korijenje je raslo, ali ona još nije vidjela drvo. Koliko si puta bio blizu i povukao se? Koliko si puta vidio malo i pomislio da neće biti više? Bog te poziva da prepoznaš obrazac u svojem životu. Ne nužno isti kao Blaženkin, ali sličan. Obrazci koji se ponavljaju. Blagoslov koji dolazi i nestane. Napredak koji uvijek zastane na istom mjestu. Intimnost s Bogom koja cvijeta i uvene. Kraj je tu, unutar tebe postoji odluka. Ovo prestaje sa mnom. Ne iz bijesa, ne iz frustracije. Iz vjere, iz razumijevanja. Iz autoriteta koji Krist daje svakom svom djetetu. U poslanici Galačanima 3. poglavlju, 13. i 14. stihu piše: Krist nas je iskupio od prokletstva zakona, postavši nam prokletstvo, da Abraham blagoslov dođe na pogane u Kristu Isusu. Krist je ponio što je trebalo biti ponijet. Ti hodaš slobodan, ne zato što si zaslužio, nego zato što je on zaslužio umjesto tebe. I u 1. Petrovoj poslanici 2. poglavlju 24. stihu: On je naše grijehe sam ponio u tijelu svome na drvo, da, umrijevši grijesima, živimo pravednosti. Ranama njegovim iscijeljeni ste. Nije rečeno iscijeljeni ćete biti. Rečeno je iscijeljeni ste. Prošlo svršeno. Dovršeno. Odlučeno na Kalvariji. I to je osnova svake molitve s autoritetom. Ne moliš se da bi zaslužio. Moliš se jer si već prihvaćen. Postoji razlika između molitve iz straha i molitve iz vjere. Molitva iz straha govori: Bože, molim te, budi milosrdan, možda ako budem dovoljno dobar, možda ako dovoljno molim, možda ćeš čuti. Molitva iz vjere govori: Oče moj, dolazim pred tebe kao tvoje dijete, nasljednik zajedno s Kristom, i govorim tvoju riječ natrag tebi jer znam da si vjeran. U Ivanovom evanđelju 16. poglavlju 23. stihu Isus kaže: Zaista, zaista kažem vam, što god zatražite od Oca u moje ime, dat će vam. Ne možda, ne eventualno. Dat će. I sada dolazimo do onog što je Blaženka naučila u onaj tjedan kad se sve zamalo srušilo. Nije odustala, nije pobjegla, nije tražila odgovor u zabavi ili distrakciji.
Umjesto toga napravila je nešto što se čini jednostavno, ali je duboko, klekla je i rekla: Gospodine, ne razumijem što se događa, ali tebi vjerujem više nego osjećajima. Stojim na tvojoj riječi i deklarujem da sve što je tvoje za mene dolazi, bez obzira na to što vidim sada. I treće pomazanje je stiglo, ne uz grom i veliku dramu, uz mir, uz tihu sigurnost da je nebo pokrenuto. U tjednima koji su uslijedili, posao se vratio, ovaj put stabilno. Klijent koji je otkazao, vratio se s većom narudžbom. Odnos s kćerkom koji je bio napet godinama počeo je zacjeljivati na način koji je Blaženka opisala kao da je netko uklonio kamenje s puta između nas. I nije to bila nagrada za njezine suze. Bila je to žetva sjemena vjere koje je sijala i dok nije vidjela. Princip koji je primijenila je upravo ovo. Ostala je u molitvi čak i kad je izgledalo uzalud. Deklarirala je Božju riječ čak i kad se osjećaj nije poklapao. I odbila je prihvatiti lažnu poruku da je to opet isto. Jer to nije bilo isto. To je bila završna faza pomazanja. I evo, sad te pozivam da se pripremiš za molitvu. Nema posebnih uvjeta. Nema potrebe za savršenim okruženjem. Možeš biti u autu, u kuhinji, u sobi s kaotičnom djecom oko sebe. Bog te čuje. Bog vidi tvoje srce. Ono što je važno je da ne dolaziš pred Boga kao stranac koji nešto traži od neznanaca, dolaziš kao dijete koje dolazi svom ocu. Moć nije u tvojoj glasu, moć je u Isusu čije ime izgovaraš. Molimo se zajedno: Oče nebeski, dolazim pred tebe u ime Isusa Krista, Sina tvojega, koji je umro i uskrsnuo da bih ja hodao slobodan. Pred tobom priznajem da sam nosio stvari koje nisu moje. Priznajem nasljeđene strahove, obrasce koji su prolazili kroz moju obitelj, a koje nikad nisam svjesno izabrao. Priznajem riječi koje su izgovorene nad mojim životom i koje sam možda i sam izgovorio u trenutku boli, u trenutku sumnje, u trenutku umora. Oprosti mi, Gospodine, čistim se od svega toga tvojom krvlju, koja je jedina koja ima moć očistiti i osloboditi. U ime Isusa Krista odričem se svake nasljeđene blokade u mom životu, odričem se svake izjave koja je zatvorila vrata blagoslova, odričem se svakog straha koji mi je govorio da nisam vrijedan, da nije za mene, da neću dobiti. Te su laži i danas ih odbijam u ime Isusovo. Primjenjujem Isusovu krv nad svim duhovnim kapijama svog života, nad financijama, nad zdravljem, nad vezama, nad pozivom, nad budućnošću moje obitelji. Njegova krv ima autoritet koji nema ni jedna sila i ta krv govori u moju korist. Deklarujem nad svojim životom: ja sam dijete Božje, nasljednik zajedno s Kristom i sve što je moje u njemu dolazi k meni u Božje pravo vrijeme. Nisam prošlost svoje obitelji. Nisam suma tuđih strahova. Nisam ograničen starim izjavama. Jesam slobodan, pun vjere, pomazan i spreman primiti. Odjevam duhovni oklop koji me štiti. Stavljam na se pas istine, oklop pravednosti, obuću evanđelja mira, štit vjere, kacigu spasenja i mač duha koji je Božja riječ. Nikoja strelica uperena prema meni neće uspjeti jer sam zaštićen Ocem koji me voli. I sada proričem nad svojim životom. Dolaze promjene koje ne mogu biti zaustavljene. Blagoslov koji je bio odgađan sada dobiva slobodan prolaz. Vrata koja su bila zatvorena otvaraju se. Što god Bog obećao, dolazi. Dolazi u punoći, dolazi u pravo vrijeme, dolazi bez kompromisa i bez oklijevanja. Zahvaljujem ti, Oče, jer čuješ moje molitve. Zahvaljujem ti jer si mene vidio i u najtišim danima. Zahvaljujem ti što nisi odustao od mene čak ni kad sam ja bio blizu odustajanja od sebe. Slava tvome imenu sada i zauvijek. U ime Isusa Krista, sada te pozivam da ovu molitvu ponoviš 7 dana. Ne zato što Bog ne čuje prvi put, čuje, nego zato što 7-dnevna disciplina molitve gradi u tebi nešto
što jedan trenutak ne može izgraditi. Gradi naviku prisutnosti. Gradi korijen vjere koji drži i kad vjetar duša. Svaki dan, kada se probudiš ili prije spavanja, vrati se ovoj molitvi. Prihvati je. Prihvati svoju slobodu. I pazi, u narednim danima mogu doći znakovi otpora. Može se pojaviti sumnja koja zvuči razumno. Može doći umor upravo u minutama molitve. Mogu doći razgovori koji ti govore da se ništa ne mijenja. To nisu slučajnosti. To je znak da se nešto pomiče. Ostani. Svaki put kad se pojavi otpor, izjavi tiho ili naglas: ja stojim na Božjoj riječi i ne povlačim se. I sada sjeti se onog pitanja s početka ovog videa: zašto toliko čekam, radim, molim i još uvijek ne vidim? Odgovor nije da Bog ne čuje. Odgovor nije da nisi vrijedan. Odgovor je da pomazanje ima faze, da priprema prethodi blagoslovu i da je Bog upravo sad, možda u 3. fazi pomazanja nad tvojim životom, fazi primanja, fazi u kojoj ono što je dugo odgađano konačno dobiva slobodan prolaz. Blaženka to zna i ti to možeš znati ne tek kao priča o nečemu tuđem, nego kao stvarnost tvog vlastitog hodanja s Bogom. Proričem nad tvojim životom danas, ovo je sezona 3. pomazanja. Ono što je godinama bilo zatvoreno počinje se otvarati. Ono što je izgledalo kao propust postaje priprema. Ono što si sijao u suzama žnjetit ćeš u radosti. Bog nije zaboravio tvoje ime. Bog nije zaboravio nijedno obećanje koje ti je dao. I disciplina vjere koju ćeš izgraditi ovim molitvama neće biti uzalud, nego će biti temelj za sve što dolazi. Hodaj vjerno, hodaj smjelo, hodaj s mirom koji nadilazi svako razumijevanje. I znaš nešto, na kraju ovog videa, ako ti je nešto od ovoga govorilo izravno u srce, molim te, ostavi komentar s riječju pomazanje. Podijeli ovaj video s jednom osobom koja čeka i bori se. Jedan klik od tebe može promijeniti nečiji dan, a možda i nečiji život. I ako još nisi preuzeo jednu od 2 knjige o kojima sam govorio, Utvrdu duše i Kad Bog obnovi ono što je bilo slomljeno, ovo je tvoj trenutak. Mnogi od vas koji su pratili ove videe su mi pisali da su upravo kroz te knjige dobili dubinu vjere koju ni godinama redovnog pohađanja crkve nisu pronašli. Nije slučajno. Te knjige su pisane iz iskustva duhovne bitke i iz Božje riječi koja transformira. Ako si prolazio ili prolazit kroz ono što je Blaženka prošla i kroz ono o čemu smo danas govorili, te su knjige napravljene za tebe. Utvrda duše te vodi kroz gradnju unutarnje duhovne tvrđave, točno ono što trebaš kad napadi dolaze i kad nebo šuti. I kad Bog obnovi ono što je bilo slomljeno, ta knjiga govori izravno srcu koje je nosilo rane, razočaranja i slomljena obećanja. Bog ne ostavlja u ruševinama, on obnavlja i ta knjiga te provodi kroz taj proces korak po korak. Više od 200 obitelji već je pronašlo te knjige. Svaka ocjena na Amazonu pomaže novoj osobi da ih pronađe u pravi trenutak. Ako si već čitao, ostavi recenziju i pomozi sljedećoj Blaženki. Link je u opisu i u prvom pričvršćenom komentaru. Nabavi svoju kopiju danas dok je cijena ova kakva jest. Ti si slobodan. Ti si zaštićen. Ti si pobjednik.